Ovaj nevjerojatan snimak dogodio se u Međugorju. Tokom molitve, hodočasnici su primijetili svjetlost koja dolazi iz oblaka, bila je neobična, a jako je svjetlila, a na kraju je iz nje izašla svjetlost u obliku Gospina kipa. S obzirom da se dogodilo baš u trenutku dok su se molili, bio je to veliki znak za sve prisutne vjernike tamo. Isus je došao na zemlju i uzeo svu patnju umjesto nas. Platio je svu cijenu za našu krivnju, on ne duža. Još nam usto dao svu pravednost. Ako je on učinio to za nas, najmanje što mi možemo učiniti za njega je biti sretni i imati ga u svom fokusu tokom života. U Bibliji piše, ako želiš provesti vječnost u Božjem kraljestvu, moraš biti ponovno rođen, a to znači da ti mora biti žao zbog grijeha koji si učinio i moraš biti voljan maknuti se od njih. Otići u drugom smjeru od grijeha. I ako si spreman danas priznati da si grešnik, da želiš otići od toga, da želiš Isusa u svom životu i njegovo spasenje, ako želiš provesti ostatak svog života s njim i svu svoju vječnost s njim, ako mu želiš služiti i moliti za to, možeš izmoliti ovu kratku, ali jaku molitvu i predati sebe Bogu. Najveći dar kojeg možeš primiti tokom svog života je Isus i On ti se želi dati. Vjeruj mi, promijenit će ti se život kad ga primiš u svoj život. Oče, ja te volim i vjerujem da je Isus tvoj sin i da si ga poslao na zemlju da živi i umre za mene. Znam da sam grešnik i žao mi je za način kako sam živio. Molim te da mi oprostiš. Ja se kajem i spreman sam ostaviti taj grijeh i krenuti u drugom smjeru. Želim biti sljedbenik Isusa, želim učiti o njegovim putovima i biti sve što on želi da budem. Isuse, ja vjerujem da si ti sin Boga živoga. Vjerujem da si živio i umro za mene. Vjerujem da si ustao od mrtvih i molim te da uđeš u moje srce i u moj život sada. Primi me kao svoje dijete. U Isusovo ime. Amen. Drži svoj fokus na Bogu i biti ćeš